Labavice najvjerovatnije donosi pobjedu našem timu i poraz Vahidu Halilhodžiću kojeg smo vidjeli na klupi. Zaslužili smo zaista trijumf u Alžiru i eto u posljednjim trenucima utakmice dolazimo do pobjede. Sjetite se samo prošlosti i nekih utakmica kada smo znali gubiti nakon što smo bili bolji i primali golove u finišu. A evo sada se sve okreće na mlin naše reprezentacije. Jednostavno bolji dani dolaze za naš nacionalni tim i to je dobro.